dugo i zaista vjerujem da će to biti kap koja će preliti čašu, nadam se, svim koalicijskim partnerima. Još jedno pitanje, ako može, vezano za dosadašnjeg ministra Čovića. Premijer kaže da već 7 mjeseci imamo dogovor, da on ulazi u HNB, doista u HNB-u jedno izgovorenstvo mjesto upražnjeno od listopada. Je li onda HNB se žrtvovao očekajući Čovića mjesecima i možda to izgovorenstvo mjesto ne potrebno? Ako se bez nekog mjesta može 7 mjeseci u nekoj instituciji, onda sigurno se može i godinu, i 5, i 10. To je moj stav. To je prva stvar. Druga stvar je da premijer nije dao niti jedno objašnjenje zašto ministar Čorić. Jasno je zašto idu gospodin Milošević i zašto se moralo prije toga smijeniti Horvata i zašto se moralo smijeniti Aladrovića, jer se radi o kaznenim postupcima koji su u tijeku. Međutim, nije nam dao objašnjenje za Čorića. A na sva usta ga je jučer hvala. Danas također, u radijskoj emisiji u kojoj sam bila, gospodin Pavić je na sva usta hvalio ministra Čovića kao jednog fantastičnog ministra. Pa ja se sad pitam, ako je taj čovjek bio tako dobar ministar, pa kako ga je pustio? Kako ga je pustio da ode u drugu instituciju? Dakle, ja tražim i dalje objašnjenje da nam neko kaže kako je to premijer odlučio tako sjajnog ministra, odličnog, otjerati iz Vlade na upražnjeno mjesto, očigledno potpuno nepotrebno u HNB. Može da više ovako odnos premijera i predsjednika Republike je realno jedan od manjih problema nefunkcioniranja naše države. Mi ne funkcioniramo na toliko puno više nivoa. Mi imamo Vladu koja je, ja bih mogla nazvati sad već, kolodvorska vlada. Dakle, od 2016. godine ministri dođu, pa odu, najčešće u policijskom autu, pa dođu drugi, još gori itd. Cijelo to vrijeme mi nismo proveli apsolutno ni jedan transformacijski proces u ovoj zemlji, niti u gospodarstvu, niti društveno. Sve one puste reforme koje iz godine u godinu premijer piše i raspisuje za Brisel i šalje na temelju koji dobivamo novce iz EU fondova, niti jedno od njih ljudi se nije provelo. Baš niti jedno. Govorili su vam da imaju pravosudnu reformu i da će pravosudna reforma se reflektirati u Zakonu o parničnom postupku i Zakonu o kaznenom postupku koji su jučer bili u Saboru. Stavili su te zakone na raspravu za vrijeme kad su bili odbori za saslušanje ministara, toliko im je stalo do te reforme. Drugo, tu reforme nema. To vam je, ljudi, uvođenje tehnologije koju poznajemo već nekih 25 godina kao audio snimke, recimo, ili internet, video veze itd. Evo, mi sad 2022. godine nazivamo pravosudnom reformom korištenje, recimo, e-spisa ili video linka koji nota bene imamo prije u nekim postupcima. Dakle, potpuno, mi smo potpuno lišeni mogućnosti razvoja, jer premijer ne želi imati ministre koji misle svojom glavom i koji su sposobni u svom resoru provesti barem jednu reformu. Evo, sad sam s kolegicom pričala, sam rekla, mene čudi, kako u 6 godina mi se makar slučajno da se neki uspije. Čisto ono, slučajnošću, da je u nekom resoru se ipak neka reformica zakotrljala. Dakle, ni to se ne radi, niti slučajno. O obnovi ne želim ni govoriti, svi znamo gdje nam je obnova. Obnove nema. Neće je niti biti, jer nemamo ministra koji bi se time mogao baviti. Okay. Ima još pitanja? Magistralni cijelo. Da. Dakle, sve što znam iz medija, jer sam pratila, evo, kad sam dolazila ovdje, nisam se čula sa nekim, jer su svi na terenu iz grada, upravo oko te situacije. Činjenica je ovako. Da se zadnjih 20 godina u tu infrastrukturu nije ulagalo, da su te cijevi zadnjih 60 godina zapuštene, da se na njih nije ulagalo, da su stare. Da je isto tako, ne možemo uopće reći da li će to sutra biti negdje drugdje.
I ono što je sada, što sam vidjela da je gradonačelnik rekao da idu raditi forenziku, dakle ispitat će, postoje načini, tehnologije, kako možete ispitati eventualno veće pritiske curenja na nekim mjestima i tako dalje, da vidi gdje su još sve te rizične točke. Vi znate da smo im pripremili veliki paket upravo za zamjenu vodovodnih cijevi i to je nešto što ćemo financirati i iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ali i iz gradskog proračuna i u narednih 7 godina uložit će se više od 2 milijarde kuna u zamjenu te vodovodne mreže. Naime, gubici koje Zagreb ima na vodi su veći u prosjeku. U prosjeku su veći od 50%, a na nekim mjestima i veći od 65-70%. Dakle, vjerujem da je građanima jasno šta je sve potrebno da bi se ta infrastruktura zamijenila i da je to proces koji traje, da ga ne možete ni paralelno raditi sve odjednom, jer zapravo morate dizati prometnice, jel? Tako da se to mora planski odraditi i da je to izuzetno veliko ulaganje, ali to je jedan od prioritetnih projekata.